vlasnici ovih stanova, za vas je danas itekako važan i velik dan. I meni je zaista veliko zadovoljstvo da sam zajedno sa ministrom Bačićem i gospodinom Hristovom i vašim gradonačelnikom danas mogao doći u Umag i prisustvovati ovom zaista krasnom događaju. Lijepo je čuti da je grad Umag u kontekstu poticane stanogradnje praktički realizirao pola stanova na području Istarske županije. To potvrđuje riječi gradonačelnika koji je ponovio otvorenost Umaga, želju da što veći broj stanovnika ovoga grada ima riješeno stambeno pitanje, to se osobito odnosi na mlade obitelje, vidim puno vas je ovdje sa djecom, dakle mladih obitelji koje će na ovaj način i po ovom modelu riješiti svoje stambeno pitanje, omogućiti kvalitetni život vas, vaše djece i u konačnici mirni radni ritam u ovome gradu, u prekrasnom gradu na zapadu Istre. Ja bih se prije svega zahvalio resornom ministru, odnosno Vladi Republike Hrvatske, potpredsjedniku gospodinu Bačiću, zahvalio bih se APN-u i naravno službama grada Umaga, koji su zajedničkim sinergijskim učinkom doveli do toga da smo danas ponosno otvorili četvrtu APN zgradu sa 84 stana. Naravno da je to prije svega pitanje opstojnosti, pitanje egzistencije, pitanje razvoja, pitanje politike mladih, demografsko pitanje, pitanje koje nema granica. I danas smo upravo tim sinergijskim učinkom došli do toga da se možemo svima zahvaliti, a na srećima naših sugrađana vidite da je to najuspješniji javni projekt ili jedan od najuspješnijih u Republici Hrvatskoj, na čemu se zahvaljujemo prije svega Vladi i naravno resornom ministru. Evo, najprije vas svih pozdravljam. Danas sam zajedno sa predsjednikom Vlade Republike Hrvatske, gospodinom Plenkovićem, načelnikom Umaga i direktorom Agencije za pravni promet i posredovanje nekretninama sudjelovao i nazočio u iznimnom svečanom događaju kada su predati ključevi stanova građanima Umaga i na koji način će riješiti jedno od svojih najvažnijih životnih pitanja, a to je pitanje stanovanja i rješavanja krova nad glavom. U svom sam uvodnom govoru rekao da je Vlada Republike Hrvatske svjesna koliko je stabilna politika u srcu svih politika, i demografskih, i socijalnih, pa i građevinske politike, jer želimo doista omogućiti našim sugrađanima kojima je teže zbog socijalnih prilika kupiti stan na tržištu, da se putem jednog od modela Vlade Republike Hrvatske kada je u pitanju rješavanja stambene politike mogu doći do stana. Mi ćemo nastaviti sa ovim modelom društveno poticane stanogradnje, ali ćemo paralelno sa rješavanjem gradnje stanova u ovom modelu izraditi nacionalni plan stambene politike, kojim ćemo se nacionalnim planom očitovati o budućnosti stanogradnje i stambene politike u Republici Hrvatskoj, jer smo svjesni da je mnogim našim sugrađanima, s obzirom na stanje i cijena na tržištu nekretnina u Republici Hrvatskoj, teško doći do stana. I mi ćemo tu taj naš nacionalni plan, ja se nadam, do kraja godine napraviti u prijedlogu i htjeli bi do ljeta iduće godine osmisliti sve mogućnosti kako ćemo pomoći našim sugrađanima da kupe stan ili da, ako ne mogu, ući u kupnju stana kako bi riješili svoj stan na način da ga iznajmlju ili od jedinice lokalne samouprave ili od naše agencije. Na taj način ja vjerujem da ćemo omogućiti brojnim našim sugrađanima rješavanje tog pitanja. Čestitao sam svim građanima koji su danas preuzeli ove stanove i zaželio sam im svako dobro i puno sreće da život u ovim stanovima bude ugodan, a siguran sam, razgledavajući ovu zgradu, da je izvođač iznimno kvalitetno napravio ovu veliku šestambenu zgradu. Zašto se u zadnje vrijeme preferira taj APN model subvencioniranja kredita, recimo na taj posao, a vidimo se da je uspješan? Ima nekoliko razloga. Jedan od razloga je što mnogi naši sugrađani su skloni kupovati stanove
tamo gdje sami odabiru lokaciju. Naime, u ovom modelu svih 84 stana za koje smo danas odlučili ključeve su na ovoj lokaciji. Mnogi naši sugrađani žele rješavati svoje stambeno pitanje tamo gdje su odrasli, tamo gdje su živjeli, tamo gdje im je brže doći do stanova. I s jedne strane, ipak treba reći da u ovom modelu se formira lista prioriteta koju formira grad i prema tome oni koji nemaju tu sreću, a to tako mogu reći, da budu među listom prioriteta koji se definiraju u modelu poticanja stanogradnje, se onda moraju odlučiti na drugi model kojim država subvencionira kupnju stana, to je zakon o subvencioniranim stambenim kreditima. I zato jest taj model subvencioniranih stambenih kredita u svega 7 godina omogućio rješavanje stambenog pitanja za 30.000 naših obitelji, mladih obitelji. I to je ta razlika. To ne znači da to na bilo koji način isključuje ovaj model koji ste čuli, evo iz riječi gospodina načelnika, je jedan, ako ne najuspjeliji model, ne bih rekao samo u Hrvatskoj, prateći ono što se događa u okruženju, ovo je doista jedan od iznimnih modela. Jer danas u Umagu kupiti stan po cijeni jednog četvornog metra od 1350 eura je doista za one koji, naši sugrađani koji mogu ući u tu listu prioriteta, iznimno sretan događaj. APN je pokrenut još dok ste vi bili u vladi Jadranke Kosor, ispravite me ako griješim. Kome je ta subvencija prioritetno tada trebala poslužiti? I sad? Kad smo taj zakon donosili prije 12 godina, onda je stanje nekretnina na hrvatskom tržištu bilo posve drugačije. To je bilo vrijeme velike financijske krize. Tada je na hrvatskom tržištu bilo 15.000 neprodanih stanova. Danas vam je situacija potpuno obrnuta. Danas je iznimna potražnja, a s druge strane je slaba ponuda. Mi smo, recimo, ove godine bilježimo po broju izdanih građevinskih dozvola za izgradnju stanova u odnosu na isto vrijeme prošle godine 15% više građevinskih dozvola, što znači da je i velika potražnja upravo iz razloga što je iznimno velika ponuda za nekretninama u Republici Hrvatskoj, pa prije svega prema stanovima. U to vrijeme na tržištu je bilo 15.000 neprodanih stanova i mi smo tim zakonom htjeli s jedne strane prodati, omogućiti investitorima i svim vlasnicima tih stanova da ih se riješe, su opterećavale njihove bilance. I na taj način smo doista u te prve godine doista polučili veliki uspjeh i onda smo taj model subvencioniranja stambenih kredita i uveli. Jedno vrijeme on nije bio na snazi, onda 2016.